Od četvrtka do ponedjeljka, znači do jučer je bilo 11.000 vožnje, odnosno 11.000 putnika. Ona će, mogu najaviti, čega smo zadovoljni, da smo uspjeli organizirati da ona poprati i trenutnu skijašku sezonu na Sljemenu, odnosno ovo noćno skijanje koje će se dešavati utorkom i četvrtkom, znači od 18 do 22 sata, tako da od danas će Žičara raditi do 21.30, znači do pola 10 utorkom i četvrtkom, kako bi popratila ovo noćno skijanje na Sljemenu. Sad zašto do pola 10, a ne do 10, zbog dozvola koje imamo, znači dulje od toga ne može, međutim za one skijaše koji ostanu i kasnije, ovo će biti organizirani autobusni prijevoz. Ali do pola 10 će moći zadnju Žičaru ići od danas, od večeras, dolje nazad do grada. Tako da, u tom smislu, evo, počeli smo već nekako i prilagođavati i radno vrijeme Žičare ovim drugim aktivnostima koje su na Sljemenu, a sad ok, zimska sezona je to primarno sadržaj vezani za skijanje i druge zimske sporte. Evo, toliko oko toga, rekao bih još možda nešto kratko oko najma vozila strane Zagrebačkog kolega, ali dobro, možda to možemo i u pitanju, da sad dugo ne idemo u ove neke aktualne teme u situaciji ove krize koje svi imamo i u sklopu ovog dana civilne zaštite. Evo,